raditi peciva, sigurna sam da će vam se raspuknuti slavni mafini također svidjeti. Jer iako se oni zovu mafini, mi u stvari danas ne radimo klasične mafine, nego fina peciva od dicernog tijesta, ali u kalupićima za mafine. U ovom ćemo receptu tako umjesiti fino dizerno tijesto, nakon uzdizanja fino ga razvaljati, napuniti tim jako finim nadjevom, e onda sve složiti u kalupiće za mafine, ispeći i dobiti i oko ugodna peciva i jako, jako fina. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se onda i na Recipeci YouTube kanal kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim Recipeci video receptima. Ajmo mi na posao. Idemo napraviti dizano tijesto, svi sastojci koji mi trebaju, evo ih ovdje ispred mene. Ja ću vam napisati dolje u opisu videa što sam sve ovdje koristila, a tamo ćete imati link koji vas vodi na moj recept na stranici, gdje ćete imati evo malo više i teksta o tome i ovim mafinima i o samom postupku izrade. Mi sada idemo prvo sve pomiješati sastojke u posudu za miksanje. Ja ću ih prvo izraditi mikserom, a onda ćemo tek rukom. Znači stavimo sve suhe sastojke, vidjeli ste brašno, šećer, sol. Malo to ovako izmiješamo i dodamo i jednu vrećicu suhog kvasca. Pa i nju ovako fino spojimo. I sada dodamo i ove mokre sastojke, suncokretovo ulje i toplo mlijeko. Sada ovo dizano tijesto vi možete ovako odmah početi rukom mjesiti, ali puno je jednostavnije ako ovo sve izradimo ovako u kuhinskom stroju, u mikseru. Možete se koristiti i onim malim ručnim mikserom sa onim nastavcima sa spiralama. Izradimo ga tako dok ne bude kompaktno i onda ćemo ga nastaviti raditi ovdje na radnoj površini. Sada kada nam se tijesto ovako fino spojilo kuhinskim strojem, izvadimo ga na povrašnjenu radnu površinu, pokupimo špatulom sve, najjednostavnije je to raditi ovako silikonskom nekakvom ili plastičnom špatulom. I sada ga nastavimo raditi rukama. Znači moramo ga dobro izmjesiti kako bi postalo baš onako potpuno kompaktno i glatko. S dizanim tijestima je to tako. U stvari što ih više rukama obrađujemo i radimo s njim, to će se ljepše tijesto dići nakon pečenja, zato što ćemo puno bolje razviti gluten, što ga više ovako ručno mjesimo, rastežemo, pa sastežemo, pa sastavljamo i na kraju dobijemo baš onako jednu finu glatku kuglu tijesta koja se apsolutno ne ljepi za radnu površinu. Kada smo tijesto fino umjesili, moramo ga ostaviti da počiva, radimo s dizanim tijestom, pa mu treba barem jedno pola sata da bi se uzdiglo. To će se prije uzdići ako ga stavimo da odležava u posudi koja ima poklopac, tako da bude potpuno zatvoreno. Posudu malo nauljimo kako se tijesto ne bi jako zalijepilo dok se diže. Poklopimo, ako nemate poklopac, bit će ok ako ga i prekrijete barem sa kuhinskim ubrusom ili možda sa onom folijom za čuvanje svježine. Poklopimo, ostavimo po mogućnosti negdje na toplom mjestu kako bi se što prije uzdiglo. Trebat ćemo otprilike pola sata. Dok nam se tijesto diže, idemo pripremiti nadjev. Stavimo u jednu veću posudu koju ćemo to sve moći spojiti. Ili obični bijeli kravni sir, možete staviti i sirni namaz ili neki fini krem sir. To je naravno sve na vama. I odmah mu sada dodamo i začine koje smo pripremili. Ja volim staviti vlasac jer mi onda nadjev baš ima onako onaj finu aromu vlasca. Začinsko bilje, mješavina, malo majčine dušice, malo je origana bilo unutra, čisto onako da još malo pojačamo okus. Stavit ćemo sjeckanu šunku. Ona mora biti nasjeckana ovako dosta sitno kako bi se lijepo spojila u nadjevu. Koju ćete šunku koristiti, naravno, ovisi o vama. Meni je nekako najfinija domaća sušena ili pečenica ili tako neki suhi vrat, ali možete i običnu salamu ako imate samo to pri ruci. Dodamo sitno sjeckanu, svježu papriku. I ja volim da mi je ta paprika ovako malo zelenkasta, čisto zbog boje u samome nadjevu. Sada ću, preostalo nam još samo naribani sir, ali prije nego što njega dodamo, spojimo sve skupa ovo što smo stavili u posudu. Tako miješam ja uvijek sve, mi je nekako prekruto. Zaboravila sam kiselo vrhnje staviti u ove sastojke kad sam pripremala, znači obavezno, 3 vrhom pune žlice kiselog vrhnja.
A umjesto kiselog vrhnja, alternativa vam može biti grčki jogurt. E, i sad nas sve lijepo promišljamo i sad to neće biti problem, zato što će vrhnje lijepo omekšati ovu masu. I sada još dodamo naribani sir trapist. I njega naravno spojimo sa ostatkom ove smjese. Nakon što nam se tijesto lijepo uzdiglo, nastavljamo opet raditi na istoj radnoj površini. Malo je pobrašnimo i izručimo tijesto. Ovo nam neće trebati. Tijesto od gore također ovako lagano pobrašnimo. Malo zagladimo. Za početak ga možemo ovako lijepo rukama oblikovati dlanovima. A onda uzmemo valjak za tijesto i polako ga razvaljamo tako da bude ravnomjerno debelo cijelom površinom, a razvaljavamo ga u nekakvu onako pravokutnu formu na debljinu od kakvih 5 mm. Ovako razvaljano tijesto podijelimo sada na 16 istih dijelova, znači ili nožem ili valjčićem za tijesto. Znači u nekakve kvadratne oblike, ovako. Na sredinu svakog ovog dijela tijesta stavimo sada vrhom punu žličicu nadjeva koji smo ranije pripremili. Ako vam kojim slučajem ostane nadjeva, meni je dostalo, ja sam stavila malo više paprike nego bi trebala, imala sam komadić sira trapista više od onoga koliko sam inače koristila, pa sam ga ipak odlučila naribati cijeloga. Ništa zato, ovaj nadjev je pre fini i ako vam se ovako dogodi da vam ostane, jednostavno ga samo pospremite u hladnjak i možete ga poslužiti recimo onako na prepečenim brusketima, prefinije. Ili na čisto onako tostirano kruhu za doručak, jako, jako fino nešto. Uglavnom sada kada smo ih ovako napunili idemo formirati u stvari male buhtlice. Znači uzimamo tijesto sa svakih strana ovako rubno, spojimo ovako pri vrhu i lagano prstima sve skupa ovako isštipamo, spojimo kako se tijesto ne bi razvaljalo. Evo. Nadjev je sada ovako lijepo ostao unutra. Dobro sve stisnite kako se ne bi baš jako, jako razdvojilo od dolje. I to je to. Naš prvi, pa u svoji obuhtlica, ali muffin, a vidjet ćete zašto je muffin, je spreman u stvari za pečenje. Ovako formirane kuglice, punjene sa ovim finim nadjevom, sada ćemo odlagati u kalup za muffine, koji je dobro prethodno obložiti papirnatim košaricama za muffine, jednostavno kako se ništa, baš ništa ne bi zalijepilo tijekom pečenja. Kuglicu stavimo sa ovom stranom na kojoj smo spajali prema dolje. Ako se slučajno otvori, tako da to ostane dolje. Na isti ovaj način sada zatvorimo sam preostali nadjev od svih ovih komada tijesta koji smo pripremili. Nekom prije pečenja, nakon što smo sve ovako mafine, peciva formirali u kalupiće za mafine, vrh svakog peciva ovako samo križno zarežemo sa kuhinskim škarama. Ovo zarezivanje pomoći će tome da nadjev onako malo nabubri, krene onako malo samo teći izvana, ali opet ne prejako. A usput sa ovakvim zarezivanjem spriječit ćemo to da nam se pecivo nekontrolirano onako raspuca, jer stavili smo dosta nadjeva i puno desira unutra, pa će se on topljenjem onako poželjet će iscuriti. E, ovako ćemo mu dati taman malo onako zraka koliko treba. A osim toga, upravo sa ovim zarezivanjem dobit ćemo i prekrasan, stvarno prekrasan izgled gotovog proizvoda. Uglavnom sve ih ovako lijepo narežemo. I sada svako samo premažemo sa razmučenim jajetom. I na samome kraju posipamo vrh svakog peciva
sezamom. Možete i kombinacijom različitih sjemenki, to može biti i lanene sjemenke, kombinirano lan sezam, mogu biti i suncokretove, a ne morate u stvari i ništa. Mi volimo kada su nam peciva ovako fino sezamastog okusa, pa ih zato vrlo često prije pečenja posipavam sa sezamom. Vidite i sami da imamo ovaj kalup za mafine kakvi najčešće dolaze u trgovinama za kupiti, znači od 12 rupa za 12 mafina, a ovo je recept za 16 peciva, za 16 mafina. Tome sam doskočila tako što ću sve zajedno peći, ali 4 ona preostala peciva za koja nisam imala mjesta u kalupu. Ispeći ću ih u ovim silikonskim kalupićima, samo što isto tako u silikonski kalup prije pečenja stavim ovaj papirni ubrus ili papirnu košaricu. Pečnica nam je sada spremna, ona je zagrijana na 180 stupnjeva i upravo na toj temperaturi ovi se mafini sada peku sljedećih 20 minuta. Moguće je da će vam mafini možda trebati još koju minuticu više. To naravno ovisi o tome koliko vam je jaka pečnica. Nakon 20 minuta ćete doći i vidjeti, ako je gotovo, pa naravno da ćete ih odmah i izvaditi. Evo ga, naši raspuknuti mafini su gotovi. Jako su se lijepo zapekli i nadjev je taman onoliko iscurio iz njih koliko i treba jer smo napravili one rezove sa škarama. Kao što možete vidjeti, na određenim pecivima nadjev je ovako iscurio sa strane. E, to će vam se dogoditi ako stavite mrvicu previše nadjeva, što sam ja u nekoliko njih napravila, i ako ne zarežete dovoljno sa škarama od gore. Tada će se onda pecivo jednostavno raspuknuti kao evo ovo moje, jer nadjev će naći svoj put. Ali čak i to nije nikakva velika greška, zato što smo ova peciva radili u kalupima za mafine. I zato se oni bez problema mogu ovako lijepo izvaditi iz kalupa. Maknemo ovaj papirić, ovu papiratu košaricu i pecivo je spremno za uživanje. Ono što možete dodatno napraviti sa ovim pecivima, kada ih poslužite, možete još malo sitno nasjeckati možda paprike pa staviti onako od gore, svježe paprike mislim, jer jednostavno dobit će još više na svježini. Iako paprike imaju nadjevu i jako je fina. Ja vas molim da probate ove raspuknute mafine napraviti što prije. Pišite mi nakon što ih probate dolje u komentarima kako vam je ispalo. Da li vam se možda raspucalo pecivo prejako kao nekoliko ovih mojih. I naravno, budite uz recepciji neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!